Dobar dan, evo danas radimo batke u pečkici. Stavimo krompir. Stavimo batke. Stavimo ulje. Stavimo sol. Malo više dima krompira, malo to popije. Stavimo crvene papričice. Ljute. Čupapar ne ide. Promiješamo. Stavimo dec vode. Dec vode, ispričamo jedan vic. Jedan brzi vic, hoćeš jedan brzi vic. Hoćeš još jedan. I to je to, to ide sad u pečnicu. U pečnicu na 180 minuta, na 180 stupnjeva, 20 minuta, malo promiješamo, pa ćemo vidjeti što je ispalo. Evo ga, ovo je nakon pola sata pečenja. Evo, ništa se nije zalijepilo, vidi. Ništa. To je napola pečeno. Sad malo krenemo, to je meso. Okrenemo ga. Krompire, još 20 minuta i super. Ništa. Kako su cijeli, ništa se nije zalijepilo. Još ćemo dati dec vode. Još 20 minuta i onda ćemo vidjeti to. Evo ga, prošlo je 50 minuta. Viš kako, ništa se ne lijepi. I sad samo na kraju dodamo tajni sastojak. Samo da pusti svoj miris. Viš, ružmarina malo. Samo da pusti svoj miris, 10 minuta, što je te gotovo, krompiri su gotovi. Ovdje meso. Znači još 10 minuta i topova. Evo, gotovo je, vidite kako je lijepo pečeno i baš lijepo miriše s tim ružmarinom. Samo da vidim kako se to odvaja. Evo sad se već malo počeo, kako su lijepi cijeli. Viš kako je glas. Hvala lijepo, doviđenja. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga, subscribe-te za naš YouTube kanal, kliknite zvonce za notifikacije i mi se vidimo u nekom sljedećih videa. Ćao ekipa! Ćao ekipa!